budi volja tvoja. Neka ne bude moja volja, nego tvoja. Luka 22:42. Ova izjava nije slijepi fatalizam, već je to prosvijetljena spoznaja da sin ne može ništa činiti sam od sebe, nego što vidi da čini Otac. Ivan 5:19. Kad čovjek nešto želi, pokušava učiniti da se u vremenu i prostoru pojavi nešto zašto zna da sada ne postoji. Zbog nepoznavanja očevog zakona, čovjek molitvom traži da se nešto dogodi u budućnosti. A ono što on zapravo radi je ovo. On svjesno izjavljuje, ja sada nemam sposobnosti da to izrazim, manifestiram, ali ću te sposobnosti steći s vremenom. Ukratko, nisam, ali ću biti. Čovjek ne shvaća da je svijest Otac koji obavlja posao, pa pokušava manifestirati ono čega nije svjestan da postoji. Takvi napori su osuđeni na razočarenje, jer se samo sadašnjost izražava. Ako nisam svjestan da sam ono što tražim, neću to naći. Bog, vaša svjesnost, je supstancija i punina svega. Božja volja je prepoznavanje onoga što jest, a ne onoga što će biti. Umjesto da na ovu izreku gledate kao na budi volja tvoja, gledajte na to kao na budi volja tvoja. Nešto jeste, a volja je od Boga. Radovi su završeni. Načelo po kojem su sve stvari vidljive je vječno. Iako, što oko ne vidje, i uho ne ču, i u srce čovječje ne uđe, to pripravi Bog onima koji ga ljube. Prva poslanica Korinčanima 2:9. Kao kad kipar gleda u bezobličan komad mramora, on vidi zakopano unutar njega bez oblika, svoje gotovo umjetničko djelo. Dakle, kipar umjesto da napravi svoje remek djelo, samo ga otkriva, uklanjajući onaj dio mramora koji skriva njegovu koncepciju. Isto se odnosi i na vas. U vašoj bezobličnoj svjesnosti ja jesam, leži zakopano sve ono što ćete ikada zamisliti da budete. Prepoznavanje te istine preobrazit će vas od nekvalificiranog radnika, koji to pokušava učiniti takvim, u velikog umjetnika, koji prepoznaje da jeste tako. Tvoja tvrdnja da si sada ono što želiš biti, skinut će veo ljudske tame sa svojim ja ću biti i otkriti tvoju savršenu tvrdnju ja jesam to. Ja jesam, koji jesam, Božja je volja izražena riječima udovice, dobro je. Čovjekova volja bi bila, bit će dobro. Reći da ću biti zdrav znači reći, bolestan sam. Boga, vječno sada, ne možeš prevariti riječima ili ispraznim ponavljanjem mantri. Bog neprestano personificira ono što jeste. Dakle, obraćanje Isusa, koji se izjednačio s Bogom, bilo je u promjeni svijesti od prepoznavanja nedostatka, što budućnost označava sa ja ću biti, u prepoznavanje obilja tvrdnjom ja jesam to. Sada ćete shvatiti mudrost u riječima proroka kada je rekao, neka slabi kažu, ja sam jak. Joel 3:10. Čovjek u svojoj sljepoći neće poslušati prorokov savjet. Pa nastavlja tvrditi da je slab, siromah, jadan i sve druge nepoželjne izraze kojih se pokušava osloboditi, neuko tvrdeći da će biti slobodan od njih. Postoje samo jedna vrata kroz koja ono što tražite može ući u vaš svijet. Kada kažete ja jesam, izjavljujete u prvom licu sadašnje vrijeme. A znati da ja jesam, znači biti svjestan postojanja, svjesno su jedina vrata. Stoga, osim ako niste svjesni da ste ono što tražite, tražite uzalud. Ako sudite po izgledu, i dalje ćete robovati dokazima svojih osjetila. Kako biste se oslobodili ove hipnotičke čarolije osjetila, rečeno vam je, uđite unutra i zatvorite vrata. Vrata osjetila moraju biti čvrsto zatvorena prije nego što se vaša nova tvrdnja može poštovati. Ovo zatvaranje vrata osjetila nije tako teško kao što se na prvi pogled čini. Radi se bez napora. Nemoguće je služiti dva gospodara u isto vrijeme. Gospodin služi u onome čega je svjestan da postoji. Ja sam gospodin i gospodar onoga čega sam svjestan da postojim. Nije mi nikakav napor prizvati bogatstvo ako sam svjestan da sam bogat, jer do sada je siromaštvo mog sluge, svijest čovjeka o siromaštvu, bilo primorano slijediti me sve dokle god je svjesnost,
Ja jesam, gospodin, bio svjestan da sam siromašan. Umjesto da se borite protiv dokaza osjetila, jednostavno tvrdite da ste ono što želite biti. Dok je vaša pažnja usmjerena na ovu tvrdnju, vrata osjetila se automatski zatvaraju protiv vašeg bivšeg gospodara, onoga čega ste bili svjesni da postojite. Stoga slijedimo primjer Isusa koji je, shvativši da kao čovjek ne može učiniti ništa da promijeni svoju današnju sliku nedostatka, zatvorio vrata svojih osjetila i otišao svome Ocu, kojemu je sve moguće. Nakon što je zanijekao dokaze svojih osjetila, tvrdio je da je ono što su mu samo trenutak prije osjetila rekla da nije, znajući da svijest izražava svoju sličnost na zemlji. On je ostao u traženoj svijesti sve dok se vrata njegovih osjetila nisu opet otvorila i potvrdila vladavinu Gospoda. Zapamtite, ja jesam je gospodar svega. Nikad više ne koristi volju čovjeka koja tvrdi da ću biti. Budite odlučni poput Isusa i tvrdite ja jesam to.